Splićanin Tonči Majić u Zagrebu. Stigao je jučer neuobičajenim prijevoznim sredstvom. Policija me pokupila ujutro u 6 sati, praktički iz kreveta, i doveli su me ovde. Prvi put sam se u životu vozio crnom maricom. To je ipak jedno vozilo sa drvenim klupama koje je predviđeno da ako malo koče ili malo počnu brže voziti, onda odletite pola metra lijevo ili desno, i to je bio također oblik pritiska. Tužiteljstvo je predložilo, a sud prihvatio da se Majića doveze i podvrgne psihijatrijskom vještačenju. Odbio je. Kaže, nije lud, zna da je kidanje zastave kazneno djelo. No dugo je smišljao način kako da privuče pažnju na svoj problem. 30 godina dugačak sudski proces zbog prometne nesreće u kojoj je stradao. Pritisak na ovakvo pravosuđe izgleda da je nužan. Ja sam i rekao, ove zastave zapravo su oblik također kažnjivog, u normalnim uvjetima kažnjivog, pritiska na pravosuđe. Ali ovo naše pravosuđe ne radi ako ga ne pritisneš. Uz njega su odmah stale neke nevladine udruge. Ovdje je stvarno riječ o, ja bih rekla, osebujnoj, ali iz gledišta građanskog neposluha, legitimnoj reakciji na neučinkovitost pravosuđa. Je li u ovom konkretnom slučaju trganje zastave građanski aktivizam ili kazneno djelo? Odnosno, gdje su granice građanskog neposluha? Odluku o tome donijet će Županijsko državno odvjetništvo, koje može odustati od kaznene prijave ili inzistirati na Majićevu kaznenu progonu. Tu odluku čekaju i na Županijskom sudu i kažu, to što je sudac odobrio psihijatrijsko vještačenje ipak nešto govori. Mora postojati izvjesnost, jel da, odnosno bolje rečeno sumnja, da se kod konkretne osobe radi o okolnostima koje upućuju na smanjenu ubrojivost. Za odvjetnika Veljka Miljevića nema dvojbe. Formalno pravno počinjeno je kazneno djelo, no u obzir treba uzeti i motive i širi kontekst. I tu je uvijek precizan zadatak i težak zadatak suca, težak, vrlo težak, da jedno ponašanje iz stvarnosti podvede pod jednu apstraktnu pravnu normu. Majić poručuje da neće odustati. Zbog toga što ga žele proglasiti ludim, tužit će za klevetu i suce i tužitelje. Pa koliko traje, nek traje. Martina Kiseljak, Al Jazeera, Zagreb.